emocija, zaluđenost, obsesija. Sponzori od nas dobivaju ponajprije ljude koji se znaju snalaziti u svakodnevnim problemima i rješavati ih vrlo brzo i vrlo efikasno. Mislim da je jedan od većih izazova balansirati vrijeme provedeno u timu sa fakultetskim obavezama. Mislim da nas je većina u timu van comfort zone, tako se nekako napreci stvaraju. Prva asocijacija na racing team je bila definitivno obsesija. Zato što nas niko ne tjera da budemo ovdje, da proizvodimo sve ovo, da trošimo tolike sate i da se nerviramo oko nečega što smo sami ovdje izmislili. Kad vidite koliko se kolege i ostali članovi tima daju ovome projektu, koliko uzimaju svog slobodnog vremena, koliko trpe fakulteti i neke druge međuljudske veze, onda shvatite da je to nešto puno, puno veće od individue koja sudjeluje u timu. FSB Racing Team je za mene mjesto gdje sam stekao jako puno prijatelja koji dijele jednake interese kao i ja i stekao sam jako puno znanja i vještina. Nadovezao bi se, rekao bi da vrijednost ovog projekta su definitivno naša znanja te naše inovativne ideje koje s pomoć naših sponzora uspijemo ostvariti. Sponzori od nas mogu dobiti formirane osobe nakon ovog cijelog projekta jer se susrećemo sa izazovima koji su i van nekakve sfere samog fakulteta. Zanima me svaka komponenta jer sve to ima smisla kad vidiš bolid kako vozi po stazi, ali svaka komponenta za sebe kako to radi, kako to izgleda, kako se to pravi, to je meni bilo fascinantno. Dobar je osjećaj biti na natjecanju, nekako kao da vam se napokon isplati sve to, imate priliku to pokazati i drugima što ste radili, na čemu raditi cijelu godinu, ali čisto dobije se osjećaj usporedbe prema drugim timovima. Nauči vas kako biti čovjek prvenstveno, kako reagirati, kako raditi pod jako velikim stresom i kako nekako staviti, kako staviti vrijednost tima iznad svega, jer ovo prvenstveno ne radite radi sebe, već radite kako bi taj bolid stvarno zaživio vozeći na stazi. Donosi nekakav osjećaj pripadnosti, jer se nalazi među ljudima sličnima meni, koji na sličan način razmišljaju i na kraju krajeva imaju slične ciljeve. Apsolutno bih ponovila sve. Pa garaža je nama postala novi dom, a ljudi u timu su nam postali druga obitelj.